Ninu Badrić roditelji su naučili kako raspoznati dobro od zla, no tijekom sazrevanja, povjerila nam je pjevačica, osjetila je dodatnu potrebu za duhovnošću i tako se pronašla u vjeri. Sestre Ivana i Marija Husar vjeru svakodnevno nastoje živjeti sljedeći njezina pravila, baš kao i bivša skijašica Nika Flajs. O značenju vjere s poznatim smo damama razgovarali na jednom sasvim posebnom koncertu održanom na zagrebačkim Kamenitim vratima. Nina Badrić i sestre Husar u društvu mladih pjevača na koncertu duhovne glazbe proživjele su tvrde iskustvo dvostruke molitve. U nešto modernijem aranžmanu koncertna molitva na Kamenitim vratima privukla je mnoštvo mladih vjernika. Duhovna glazba je zapravo najbolja glazba i trebala bi takva biti. I ako nađete pravu duhovnu glazbu, osvjedočit ćete se da je to zaista tako. Zato se trudimo stvarno da duhovnu glazbu napravimo pristupačnijom, modernom, da damo najbolje muzičare. Zaslužan što se ovaj koncert dogodio je upravo Alan Hržica, voditelj molitvene zajednice Srce Isusovo. Alan s glazbene scene izbiva već 6 godina, no nije se njome prestao baviti. Bio je, kaže, prisutan u duhovnoj glazbi. Mi ovdje dolazimo svaki utorak na molitvu i pjevanje i dogodilo se jedno prekrasno zajedništvo. Brojimo oko 500 ljudi svaki utorak ovdje i onda smo evo upriličili ovaj jedan koncert za 2 godine postojanja zajednice. Svi prisutni na koncertu vjeru su tako mogli proživjeti na najljepši mogući način. Nika Flajs svjedoči o vjeri koju je njegovala od malih nogu. Nisam nikad startala ili izašla iz startne kućice bez da se prekrižila, a znali su me pitati što znači, ja sam rekla samo sigurnost, da me neko čuva od starta do cilja. Ivana Husar Mlinac u život svojih sinova vjeru je uvela vlastitim primjerom. Ako su meni neke stvari normalni dio mog života, automatski postaju i njima. Prema tome, djeca su vrlo otvorenija i puno zapravo mudrija i pametnija kad su takve stvari u pitanju. Njezina sestra Marija priznaje da joj se potpuno posvetila i Boga prepoznala prije 11 godina, u trenutku kada je klonula duhom. Kad izgubiš jedan oslonac u svom životu, kao što je otac, i kad znaš da 100 ljudi tamo moli za dušu tvoga oca, to jako puno znači. I Nina Badrić je vjeru pronašla tijekom odrastanja. Roditelji je, kaže, nisu odgajali u duhu vjere, već prepoznavanju dobrog i lošeg. Ali to su tvrdi bili najbolji temelji. Postoje neki trenuci u životu kad shvatiš da si jako mali i nebitan. Neke situacije te dovedu do jednog malo dubljeg promišljenja. Ipak svaki od naših sugovornika vjeru proživljava na vlastiti način. Dobijam određeni mir u tome i vidim smisao života kroz vjeru. Vjera je inače na udaru zadnje vrijeme i onako kod nas, tako da ne znam, ali na ovakve događaje kad dođete vidite da ipak sve ima smisla. Kako trebamo higijenu i disciplinu svoga tijela, tako i moja duša treba svoju hranu, a to je to. To je molitva, to je misa, to je ispovjed. Osobna stvar, možda čak najintimniji dio čovjeka. Ako bi se počelo pričati o njoj, to bi bilo jedno čisto i bespotrebno razotkrivanje. Vjera se nipošto ne smije nametati, no ne treba je ni skrivati. Pomoću vjere bi trebalo plemenito djelovati, slažu se naša poznata lica.